Bismillahirrahmanirrahim. Uzvišeni gospodar kaže, o vjernici, budite poslušni Allahu i poslaniku i nemojte svoja djela poništavati. Na ovome svijetu čovjek donosi dvije odluke i one su najznačajnije odluke koje čovjeka na svaki način oboje. Oboje njegov identitet, oboje njegovo biće. Da li ćemo vjerovati u Allaha Dželešanuhu je prva odluka, a druga je odluka koga ćemo slušati. Onaj ko vjeruje u Allaha Dželešanuhu, on ima povjerenje da mu je gospodar naredio samo ono što je za njega dobro na oba svijeta. I zbog toga vjernik, kada kaže da vjeruje u dragoga Boga, tek kada posti Ramazan, on pokazuje da ima povjerenje u dragoga Boga, odnosno da vjeruje dragome Bogu. Kada klanjamo namaz, mi kazujemo svojim djelom, gospodaru naš, vjerujemo ti. Vjerujemo da ovaj namaz način da se tebe sjetimo. Vjerujemo da ovim sebe spriječavamo da upadnemo u nemar. I vjerujemo da nas oplemenjuje. Kada pazimo svoje roditelje, također isto kažem. Kada se lijepo odnosimo prema komšijama, isto kažem. Mi tada slušamo Allaha i slušamo njegovoga poslanika. I posebno zadnji dio ovoga ajeta. Nemojte poništavati svoja djela. Kada učinimo bilo šta od dobra, ako prigovaramo zbog toga, izloženi smo tome da ćemo svoje djelo možda poništiti. Posebno u ovom mjesecu, kada izdvajamo zekijat, sadakatul fitr, kada dajemo dobročinstvo i sadaku, nemojmo slučajno dozvoliti da poništimo svoja djela sa bilo kakvim prigovorom ili mišlju da smo to uradili. Čime smo uradili to, doli sa onim što nam je dragi gospodar dao.